Hvala gospodine potpredsjedniče Sabora. Dobar dan gospodinu predsjedniku Vlade. Kolegice i kolege, ja bih danas želio progovoriti o onome dijelu izvješća o radu Vlade o kojemu predsjednik Vlade nije želio govoriti u ovoj točki, a tiče se zdravlja odnosno zdravstva. Prije svega, funkcionalni zdravstveni sustav prevenira i liječi. On pruža kvalitetne zdravstvene usluge jednako svim građankama i građanima. Funkcionalni zdravstveni sustav nadgleda i procjenjuje sve zdravstvene potrebe stanovništva, donosi odluke o raspodjeli resursa kako bi na najefikasniji način pružio kvalitetnu zdravstvenu njegu svima i pod jednakim uvjetima. Svi smo svjesni da naš zdravstveni sustav to ne radi i ne pruža. Ono što želimo time reći je da niti prati zdravstvene potrebe građana, niti efikasno raspodjeljuje ljudskim i financijskim resursima, niti pruža jednaku njegu svima pod jednakim uvjetima. Funkcionalni zdravstveni sustav jedan je od temelja i ljudskog i društvenog razvoja, no disfunkcionalni sustav oduzima zdravlje i reproducira nejednakost u društvu. Funkcionalni zdravstveni sustav poštuje dostojanstvo zdravstvenih radnika i svih pacijenata jednako, te se temelji na znanosti i na činjenicama. Disfunkcionalni zdravstveni sustav, a to je ono što imamo, nažalost, mi, privilegira neke zdravstvene radnike, neke pacijente i stavlja vjerske ideologije iznad znanosti. U funkcionalnom zdravstvenom sustavu jedan svećenik ne vrijedi kao 20 liječnika, nego jedan liječnik vrijedi kao 1000 svećenika. Za ovakav zdravstveni sustav koji je disfunkcionalan, odgovoran je prije svega ministar. Ministar zdravstva, a o tome ćemo raspravljati kasnije, ne treba odstupiti samo zbog toga što nije uspostavio funkcionalni sustav zdravstva, što mu je primarna i glavna zadaća kao ministra zdravstva. No, on je odgovorniji zbog toga što promovira i podržava jednu drugu, mnogo opasniju patologiju, a to je patologija oduzimanja čovječnosti ženama kroz nepriznavanje ženskog bola i kroz dopuštanje sustavne diskriminacije i nasilja nad ženama u pružanju reproduktivne zdravstvene skrbi na ginekološkim odjelima i bolnicama diljem Hrvatske. I Vladi i različitim ministarstvima puna su usta toga da žene trebaju rađati više djece za potrebe države. Kada te iste žene kažu da ih se maltretira, da ih se diskriminira, da ih se ponižava tijekom poroda i tijekom drugih zahvata koji se tiču reproduktivnog zdravlja, onda se to ignorira. Statistički se prati koliko plodnih žena imamo u državi, ali se ne prati koliko žena je doživjelo bolni medicinski postupak bez anestezije, koliko žena nije bilo informirano o njihovim pravima i posljedicama postupaka. Ne prati se, recimo, koliko je nasilnih liječnika, koliko je ženama uskraćeno pravo na pobačaj. Naprosto, žene su tu da rađaju za državu, ali država nije tu da pruža adekvatnu njegu ženama. Sjetimo se samo hrvatske verzije Me Too pokreta koji je svoju kulminaciju doživio potresnim svjedočanstvom naše kolegice, saborske zastupnice Ivane Ninčević-Lesandrić, a potom i stotinama žena kojima je oduzeto pravo na reproduktivno zdravlje, na kvalitetnu zdravstvenu njegu bez boli, bez diskriminacije i bez ponižavanja. Sjetimo se također reakcije ministra zdravstva na traumatično iskustvo saborske zastupnice i preko 400 žena koje su svjedočile kako im je na živo, pod navodnicima, rađena kiretaža, pobačaj, aspiracija ili šivana međica nakon poroda, kako su im noge i ruke vezane, kako ih nitko nije informirao da imaju pravo na postupak bez boli i da imaju opciju anestezije. Reakcija ministra tada nije pružala podršku, nije pružala razumijevanje, niti kritičko razmišljanje o očitim propustima u zdravstvenom sustavu, te kako ih adekvatno spriječiti, nego je njegova reakcija bila da žene lažu, da ne znaju procijeniti vlastitu bol, da ne poznaju svoja tijela, a iako je bilo nepotrebnih bolnih postupaka, to je sasvim prihvatljivo zato što nemamo dovoljno anesteziologa, pa neka žene šute i trpe. Naše građanke umjesto prava doživjele su nehumanost, bol, patnju i poniženje. Ovo ministarstvo i ovaj ministar o kojemu ćemo razgovarati kasnije, ova Vlada i ovaj premijer o kojima razgovaramo sada, ženama su oduzeli prava. Iako su čak i međunarodne organizacije poput UN-a pokazale zabrinutost za diskriminaciju i nasilje nad ženama u hrvatskom zdravstvenom sustavu, ministarstvo i Vlada uporno ignoriraju glas i bol žena.
Ženama je nadalje uskraćeno, oduzeto i pravo na pobačaj. Da budemo jasni, bogate žene će uvijek moći financirati skupi pobačaj ili u Hrvatskoj ili u inozemstvu. Hrvatska uskraćuje pristup pobačaju ženama slabijeg imovinskog statusa, ženama koje žive u ruralnim krajevima i koje nemaju društveni i fizički kapital kako bi same odlučile za sebe kada i koliko djece će imati. Time reproduciramo društvene nejednakosti. Ovo pravo je postalo igračkom u zlosretnim, gotovo zloglasnim političkim rukama ove iste Vlade i ovog istog ministra. Zato mislim da i ministar i premijer ne trebaju odstupiti samo zbog toga kako liječe, nego prije svega zbog toga kakvu bolest podržavaju i šire, a to je bolest oduzimanja ljudskosti ženama, bolest koja daje prioritet individualnim vjerskim uvjerenjima nad građanskim pravom na kvalitetne zdravstvene usluge koje im trebaju. To je bolest koja vidi i prikazuje ženu samo kao alat za rađanje, a ne kao potpuno ljudsko biće koje, kao i svi mi muškarci, ima pravo odlučivati što će raditi sa svojim tijelom i koje ima pravo na zdravstvenu zaštitu i usluge bez diskriminacije, bez boli i bez ponižavanja.